Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar obišao je farmu pilića Škrlec u Zlatar Bistrici, koja je sagrađena u sklopu nedavno završenog projekta vrijednog 7 milijuna kuna. Župan je čestitao obitelji Škrlec na završenom projektu izgradnje farme i modernizacije obiteljske poljoprivredne proizvodnje. Čestitke obitelji Škrlec, gospodinu Mariju, gospođi Dubravki, koji su se odlučili da moderniziraju se i da povećaju proizvodnju. Evo, s jedne strane vidite jednu farmu iz 74. godine, kako je izgledala sa kapacitetom od 25 do 30 tisuća pilića na godinu, i vi s druge strane vidite jednu momentalno najmoderniju farmu, ne samo u Krapinsko-zagorskoj županiji, nego u Hrvatskoj, i to je na europskoj razini, gdje ćete imati kapacitet negdje oko 150 do 180 tisuća godišnje, najmodernija tehnologija. Projekt izgradnje i opremanje farme za uzgoj peradi te nabava poljoprivredne mehanizacije vrijedan je 7 milijuna kuna, dok je iznos bespovratnih sredstava iz europskih fondova 5 milijuna 250 tisuća kuna. Projekt je pripremila i provodila Zagorska razvojna agencija, odnosno poduzetnički centar Krapinsko-zagorske županije. Investicija, to je projektni prijedlog, a u konačnici i projekt se sastojao od izgradnje ovog objekta koji vidite iza nas, nabave mehanizacije i naravno opremanje objekta sa potrebnom opremom za uzgoj pilića. Ono što je važno istaknuti na tom natječaju, prošlo je 4 projekta iz cijele Republike Hrvatske, 10 projekata, a 4 su iz Krapinsko-zagorske županije. Znači, 2 su iz Zlatar Bistrice, 2 su iz Marije Bistrice, što pokazuje koliki je zapravo interes izgradnja farme peradi u ovom dijelu županije. Cijela investicija je 7 miliona 200 sa PDV-om. Povrat investicije je 5 milijuna 200 ukupno. PDV je naravno u projektu neprihvatljiv ako ste ovoga u sustavu PDV-a. Ono što je zapravo najljepši dio ovog projekta je zapošljavanje jednog novog zaposlenika u obrtu, i znači vlasnik koji je zapravo otišao sa svojeg posla da bi se bavio poljoprivredom, i ovo je dokaz zapravo da se može živjeti od poljoprivrede. Vlasnik obrta Mario Škrlec napomenuje kako je ovo sada ozbiljan posao od kojeg se može dobro živjeti, te da se time misli baviti do kraja života. Vlasnik je također dodao kako je njegova farma ovom investicijom kompletno kompjuterizirana. Farma je kompletno kompjuterski napravljena. Ona prati od 1. do 45. dana prati razvoj pilića. Znači, njoj su pisani kompjuteru parametri koje nama daje moja firma, koliko treba zraka, koliko topline, koliko CO2, sve, i ona je unutra njima to upisano. Kompjuter sam vodi svaki dan da si poštiva, znači koliko smanjuje grijanje, koliko pojačava, koliko daje ventilacije, kompletno sve radi kompjuter. Evo, svih 45 dana on sam vodi farmu. Načelnik općine Zlatar Bistrica Žarko Miholić istaknuo kako je općina pomogla otkloniti određene administrativno-prostorno-planske barijere i tako podržala još jednu investiciju na području Zlatar Bistrice. Kad čovjek, mlad čovjek, zna šta želi, u kom smjeru želi ići, tu su fondovi, tu je znanje, tu je podrška lokalne samouprave, tu je podrška regionalne samouprave, i uspjeh jednostavno ne može izostati, i rezultat toga je upravo jedna moderna farma koja će u jednom dugoročnom razdoblju osigurati jasno i egzistenciju jedne obitelji. Moram reći da smo tu mi kao lokalna samouprava, jasno, ništa nismo posebno radili smo ono u stvari čemu i služimo. Određene administrativne zapreke i prepreke koje su bile u početku pokušali smo otkloniti, bili smo vrlo uspješni, bila je to zajednička suradnja, ja bih rekao podrška jednom kvalitetnom projektu, i evo rezultat toga je ovo danas ovdje što je tu. To je u stvari bi trebalo biti funkcija lokalne samouprave. Župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar je istaknuo kako sve mjere koje županija radi kroz ruralni razvoj potiču domaću proizvodnju, i te da nam upravo to treba u Zagorju. Ovo danas je izuzetno bitno, ne samo zbog gospodina Škrlica koji ima zatvorenu i zaokružen proizvodni proces, nego za one mnoge naše ljude koji razmišljaju da li se isplati ili ne isplati, da li napraviti taj iskorak i ući u ulaganje. I ovo je primjer da se ulazak Hrvatske u Europsku uniju itekako isplati, da nijednog natječaja prije europskih fondova nije bilo takav da možete dobiti 90% bespovratnih sredstava za prihvatljive troškove, i da vam je to jedan motiv,
jer evo gospodin Škrlec sada razmišlja o tome da krene dalje u proširenje proizvodnje i da možda za godinu dvije se nađemo ovdje da razgledamo još jednu takvu farmu. A s obzirom da imamo i tradiciju proizvodnje, znači pilića na području Krapinsko-zagorske županije i ono što radimo u poticaju proizvodnje purana, doduše na jedan drugi način, to samo govori o tome da razmišljamo o poljoprivrednoj proizvodnji i sve one naše mjere koje radimo kroz ruralni razvoj su mjere da razmišljamo o domaćoj proizvodnji i da razmišljamo o domaćem čovjeku. Obitelj Škrlec se uzgojem pilića bavi još od 1974. godine, te se je prethodno realizacije investicije godišnje proizvodilo i isporučivalo oko 30.000 pilića, dok će novi kapacitet iznositi više od 150.000 godišnje.